teško je, teško je. Kad se snovi potroše, kada bol je sve što nosiš, a nosiš pune kofere. Teško je, teško je. Kad ti vrijeme pobjegne, kada putuješ za dugo, a stignu nevolje. Teško je. Iznenadni odlazak legendarnog pjevača parnog valjka Akija Rahimovskog sve je ostavio u šoku. U stihove pjesme Za malo nježnosti tužnu su vijest u subotu 22. siječnja putem društvenih mreža objavili njegovi prijatelji iz grupe u kojoj je Aki proveo najveći dio svog života. Ostao sam u suprot. Nikad se čovjek na to ne navikne, makar mi je jako puno u zadnje vrijeme poznatih i jako dragih ljudi otišlo. Ali kada razgovaramo o estradi, imam jako malo ljudi s kojima sam baš istinski kliknuo dobro. A Aki je bio takav čovjek. Njega jednostavno nisi mogao ne voljeti. Su dani kad nekako smrti oko nas poznati, nepoznati i čovjek malo i otvrdne, ali kad sam čuo za Akija, osoba koja mi se javila je bio njegov prvi menadžer Amir Bahtijarević, on je plakao i nakon toga su i meni suze krenile. Znači, ne može se to ni pojmit, ne može se pojmit da nema nekog ko ti je bio dugo godina jedan blizak suradnik. Da nema nekoga koji je moja generacija, znači teško je to pojmiti. Svi ćemo se morati naviknuti da nema Akija. Topla osoba. Empatična. Vrhunski glazbenik. I njegov doprinos hrvatskoj kulturi i roku hrvatskom je nemjerljiv. Rođen je 5. lipnja 1955. godine u Nišu, a potom se preselio u Skoplje, gdje je kao dijete glazbenog profesora pohađao glazbenu školu na odsjeku klavir i pjevanje. Prije glazbene karijere igrao je nogomet u klubu Vardar, no nakon ozljede posvećuje se glazbi. Kad se sjetim Akija, uvijek se sjetim njegovog zaista vrhunskog umijeća nogometnog. I moram reći da uz Borisa Novkovića i Aki je bio zaista rame uz rame vrlo, vrlo talentiran nogometaš. Mislim da bi karijeru i u nogometu napravio. Početak karijere proveo je u bendovima Grupa Vakum, Krvna braća i Grupa Tor, s kojom je nastupio u Zagrebu 1975. godine. Potom upoznaje Huseina Hasanefendića Husa i Juricu Pađena, te iste godine postaje član novoosnovane grupe Parni valjak, koja će s vremenom postati najdugovječniji rock band naših prostora. Mogu zamisliti što prolaze i kako im je, pogotovo Husu, a s druge strane, nije to samo gubitak za Hus i dečke iz Parnog valjka i za Parni valjak kao, rekao bih, rock instituciju u ovoj zemlji pa i šire, nego i iznimno veliki gubitak za scenu. Ja se uvijek sjetim prvi puta kad sam ih vidio, to je bilo ranih 70-ih, na koncertu U grupe u Osijeku, gdje su bila dva gosta. Jedan gost je bio grupa Foundation, u kojoj je tada počeo pjevati Dado Topić i novi parni valjak sa Akijem.
vjerujte, najveću pažnju upravo polučio Aki i taj u tadašnje doba jedan predivan parni valjak. I znači zamisliti u tih kojih je to 46-7 godina nešta bez Akija, mislim da danas je jako teško. Očekivali smo povratničku turneju, zadnji album je bio jako dobar, očekivali smo još albuma, da se Aki uspješno zalječio i da će sve dalje nastaviti, da će parni valjak voziti kao nekad. Nažalost, do toga definitivno sa Akijem neće doći. Ja ne znam da sam imao takvog pjevača u bendu, a ne znam da bi imao snage više nastaviti. Koliko dečki nastave dalje, oni su za mene heroji. Prvi album Dođite na show objavili su 1976. godine, a već iduće izlazi album Glavom kroz zid, na kojem se izdvojio veliki hit Lutka za bal, koji je punih 45 godina dio njihova koncertnog repertoara. Već idući album Gradske priče prometnuo ih je u jedan od najpopularnijih rock bendova ovih prostora, stvoren za velike pozornice. Njihovi albumi Vruće igre, Vrijeme je na našoj strani, Uhvati ritam, Pokreni se, kao i svi nakon njih, dostizali su zlatne i platinaste naklade, a uz njihove bezvremenske pjesme odrastale su generacije slušatelja. Ostaju stotine pjesama. Ostaju pjesme koje on tako donosio kao da ih je on pisao dan i noć. Znači, to je najveći nivo interpretacije kada pjevač donosi autorsku pjesmu i da ju svi vjerujemo, da ne moramo imati video, da samo zaklopimo oči, slušamo njegov glas i kažemo to je on, autor htio reći. Upravo kod Akija i kod Husa je to jedna bila nevjerojatna suradnja, tako jedno prožimanje kao da je jedna osoba. Valit će nam svima puno. Bila jedna kako je sam Hus jučer rekao, realizacija Akija Rahimovskog, koji zapravo pred publikom, pred 15-20 tisuća ljudi uspjevao postići to da im da im bude šef, da bude zajedno sa njima, da ga svi slušaju, bez obzira što je bio idemo pričati o tome, manji rastom, 75. godine kad je došao u Zagreb i kad se priključio Parnom Valjku, on zapravo čak nije niti hrvatski dobro govorio, znači imao je sve otegotne okolnosti, neko ko nije bio predodređen da postane velika pop zvijezda po ovim sustavima današnjih reality showa gdje su svi veliki, jako razvijeni i jako lijepi. Ne? On je imao te stvari koje su ga činile posebnim i to je ostalo nenadoknadivo naravno za domaću pop scenu. Pjesme koje je napisao Husein Hasanefendić, a otpjevao Aki, postale su dio naših života bez obzira koju vrstu glazbe slušali. Iako je parni valjak bio predodređen za velike koncertne pozornice, pokazali su svoju veličinu i u manjim prostorima, na kojima nije nimalo nedostajalo energičnosti. Mi smo izgubili zaista jednog od dva, tri najvećih frontmana koje smo imali, čovjeka koji je toliko se davao u koncerte, u taj odnos sa publikom. Ja se sjećam koliko puta sam ga vidio, mokar od dna do gole kože, što bi se reklo, ali uvijek daje još više od toga. I u baladama u kojima neki kažu opravdano možda da je bio najjači, ali onim bržim pjesmama u kojima isto imao moćan glas, tu scensku karizmatičnost i taj odnos između Husa i Akija koji je bio veličanstven u tom smislu, Husa kao autora i Akija koji pjeva i oživotvoruje te Husove pjesme, tragedija. Tako je koncert u ZKM-u održan 1995. godine ostao do danas najbolji unplugged koncert, a istoimeni album Bez struje Live in ZKM osvojio je 3 Porina, uključujući i onaj za najbolji album godine. Na koncertu u Live TSC kao nekada, održanom u kinu Studentskog centra, Parni valjak je po prvi puta pokazao kako njihove pjesme zvuče u suradnjama, a uz Akija su nastupili Oliver Dragojević, Davor Gobac,
Drago Mlinarec, Nina Badrić i Klapa Šufit. Što je Akija Rahimovskog odredilo u imaginaciji Maslo Republike su zasigurno bili koncerti Panog Valjka, koji su već od 1985. godine bile ono visoko profesionalne predstave, i ti pogotovo u zadnjih 10-15-20 godina sa svim ovim snimkama koje oni imaju iz Doma sportova, iz Arene Zagreb, iz Pulske arene, na Blu-rayima, na DVD-ima, vidiš da su zapravo oni radili ono velike produkcije svjetskog ranga sa velikom rasvjetom, velikim razglasima i svime ono što ih je zapravo činilo istovjetnim onima što se događalo u svijetu. Za vrijeme kratkog prekida rada grupe, Aki je 2005. godine objavio solo album U vremenu izgubljenih, koji ga odvodi i do turneje po Australiji. Ipak, parni valjak nije mogao bez Akija, kao ni Aki bez parnog valjka, a 2009. vraćaju se na svoje mjesto, na velike koncertne pozornice. Aki je s grupom Parni valjak osvojio brojne nagrade struke, kao i nagradu Grada Zagreba za zasluge u promicanju društvenog života. Sjeti se, ima nas što isto mislimo. Sjeti se, istim stvarima se smijemo. Kada ode ovako neki veliki čovjek, pogotovo tako iznenadno, šok je tim veći, jer niko to ne očekuje. Ajde kad je neko dugo bolestan pa se nekako to i očekuje, ali sve jedno. Otišli vi iznenada ili s očekivanjem, ali kad god ode jedan takav velikan, ja bih rekao da je on fizički otišao. Znači, Aki nas je fizički napustio, ali sve te njegove pjesme koje je otpjevao, odnosno Husove pjesme koje je otpjevao, one će zaista ostati, mi kažemo za vječnost, jer ne znamo šta će biti tako daleko u budućnost, ali sigurno još generacije i generacije slušatelja, i oni koji su stasali uz valjak, i oni koji će se tek zakačiti za parni valjak, i oni koji su odrastali uz valjak, zaljubljivali se, odljubljivali, plakali, veselili, što sam rekao, živjeli uz parni valjak i uz te Husove pjesme koje je pjevao Akija, ja mislim da će to još ohoho trajati. U tom metafizičkom smislu, Aki nas nije i neće napustiti još jako, jako dugo, ili što bi rekao, za vječnost. Osim parnog valjka, Aki je tijekom karijere imao i brojne glazbene suradnje, a istaknuo se i kao gostujući ili session glazbenik na raznim pjesmama i albumima. Bio je i član grupe 220 i grupe Steam Roller, pa i dio sjajnih projekata kao što su hrvatski Band Aid i U-Rock Misija. Mi nismo bili kućni prijatelji, ali mi smo kliknuli istog časa kad smo se upoznali. Ja se točno sjećam 90-ih godina, mi smo bili grupa u nastajanju. Grupa Latino se tek probijala. Bio je jedan koncert na Jarunu, on je imao pečenjaru tamo. Ja sam ga znao s televizije, on je za mene bio pojam kao i sama grupa Parni valjak, ne prekrasne pjesme. Koliko smo ljubavi isticali i gubili na njihovim pjesmama. I znam da smo imali nastup i on nije birao kako se ko zove, nego nam je svima na pozornicu donosio i svoje pečenjare hranu i hranio. Ja pitam, kada smo dužni? Koji ti veli, ništa, to vas ja častim. Akiju je glazba bila život, a na pozornici je davao svaki atom sebe i bio je najjača spona između valjka i publike. Svojom neuništivom energijom i komunikacijom s publikom osvojio je generacije, a na njihove koncerte dolazili su oni koji su uz njih odrastali, kao i oni koji su ih tek upoznavali. Svaki nastup bio je jedno novo iskustvo, a svaki novi susret s Akijem neponovljiv. Nemoguće je bilo ne voljeti ga, jer on to nije radio iz nikakvog interesa, iz nikakve koristi. Mislim, koga je tjerao na to? Ja kažem uvijek, biti dobar je plemenito, ali naučiti druge ljude da budu dobri je još plemenitije. A to je Aki i nesvjesno znao napraviti. Aki nije mogao bez glazbe i publike, ali je uvijek na prvo mjesto stavljao obitelj. Bio je brižan otac i djed. Bio je i ostaće legendarni rock pjevač koji je ušao u naše živote i ostaće s nama zauvijek.
Hvala Bogu da imamo ovakvu publiku koja razumijeva sve, a pogotovo koja je veliki, veliki kritičar i znalac našeg, ne samo znalac naših pjesama, nego općenito jedne urbane gdje kulture, gdje ljudi na koncertima, na svim našim koncertima redari ovak sjede i pjevaju zajedno s publikom. Nije nikakva ona negativna energija, svi se grle, svi se ljube, svi vole. Jednostavno, kad se plaće, se plaće. Tako da, naši koncerti su takvi, puni emocija, puni pozitivne energije. I šta reći dalje, vidjeli ste sve. Ja sam sretan.